Kako je i najavljeno, saborski zastupnici iz Slavonije počeli su s redovitim susretima na kojima će zajednički analizirati potrebe Slavonije, statuse važnih projekata te način lobiranja u Zagrebu do njihove realizacije. Neformalni klub slavonskih zastupnika pokrenut je na inicijativu gradonačelnika Ivana Vrkića i župana Vladimira Šišljagića. Kako se uskoro očekuje donošenje državnog proračuna, pred slavonskim je zastupnicima, posebice iz vladajućih stranaka, zadatak da od raspoloživih sredstava što više privuku u Slavoniju. Napravljen je popis koji obuhvaća 9 projekata. Od koridora 5C, Podravske brze ceste, Osječke termoelektrane, ulaganja u škole, Osječko kazalište, do lobiranja za jače državno financiranje sustavnijeg tretiranja komaraca, uključujući područje Kopačkoga rita. Koliko će se ovim udruženim radom postizati za Slavoniju, saborski zastupnici će prezentirati kroz konferencije za novinare. Umrežavanje poduzetničkih inkubatora BIOS iz Osijeka i OSVIT iz Donjega Miholjca rezultiralo je projektom Doribis Network, zahvaljujući kojemu je izgrađen tehnološki park u Donjem Miholjcu, adaptirana hala BIOS-a i povećana konkurentnost malih i srednjih poduzetnika. Vrijednost projekta je približno 735 000 €, a 85% sredstava osigurano je iz fondova Europske unije. Ostatak je novca raspoređen na partnere projekta BIOS, OSVIT i općinu Magadenovac. Dugoročni cilj Doribis Networka je stvaranje novih radnih mjesta u Osječko-baranjskoj županiji kroz razvoj ICT mreže koja pruža infrastrukturu i usluge za male i srednje poduzetnike. Konkretno, u BIOS-u je u adaptiranim halama otvoreno 8 tvrtki i zaposleno 43 ljudi, čime su i prije nominalnog završetka projekta osigurali 100% popunjenost. Svake godine u Hrvatskoj se počini više od 60 000 kaznenih djela, a na naslovnicama uglavnom završavaju počinitelji, dok žrtve tih kaznenih djela često ostaju u drugom planu. Tim je osobama osim pravne često potrebna i medicinska, psihološka te materijalna pomoć, pa je Europska unija 22. veljače proglasila Europskim danom zaštite žrtava kaznenih djela, koji je stručnim seminarom obilježen u Osijeku. U informativnom centru policije okupili su se predstavnici institucija i udruga civilnog društva koji zajedno rade na provođenju obvezne direktive za uspostavu minimalnih standarda za podršku i zaštitu žrtvama kaznenih djela. Iz ravnateljstva policije istaknuli su ovom prilikom kako je u posljednje 2 godine posebnu edukaciju o zaštiti žrtava prošlo više od 16 000 policijskih službenika. Međunarodni dan materinskog jezika ima svrhu podsjećati čovječanstvo na niz moralnih i praktičnih obaveza kojima možemo očuvati lingvističku raznovrsnost kao jedno od najvećih bogatstava koje nam je prošlost ostavila. Upravo zato u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici Osijek od prošloga četvrtka obilježavaju ovaj dan kroz događaje posvećene i jezicima manjina koje žive u Osijeku, poput primjerice mađarske, makedonske ili njemačke. Današnja radionica bila je posvećena njegovanju zavičajnog govora kroz scensku igru Lidija Helez i Pjetao iz Vesele Avlije u knjižnici. Djeca su imala prigodu naučiti neke nove riječi, ali i pokazati svoje poznavanje lokalne ikavice. Nogometaši Osijeka poraženi su minimalnim rezultatom 0-1 na gostovanju u Koprivnici u 23. kolu prve Hrvatske lige. Odlučujući pogodak postigao je domaći nogometaš Filip Ozobić u 38. minuti nakon serije pogrešaka obrambenih igrača Osijeka. Osječki bijeloplavi u Koprivnici su iskazali premalo agresivnosti i htjenja kako bi osvojili bilo kakav bodovni plijen. Nakon 23. kola Osijek je ostao na pretposljednjem 9. mjestu na tablici s 20 bodova. Isto koliko ima osmoplasirana pulska Istra 1961. Posljednji je Zagreb sa samo 9 bodova. U sljedećem kolu 27. veljače Osijek u Gradskom vrtu dočekuje zagrebačku Lokomotivu. Utorak će biti vrlo promjenjiv. Na kopnu će prevladavati pretežno oblačno vrijeme uz povremenu kišu čija se glavnina očekuje u drugom dijelu dana. Prije podne će biti i kraćih sunčanih razdoblja ponajprije na zapadu. Biće slabog i umjerenog jugozapadnjaka sredinom dana ponegdje prolazno sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka će se kretati između 5 i 10 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana u većini se predjela očekuje između 12 i 18 stupnjeva. Istočna Slavonija može imati i malo više.